Martinu Kodriću 2016. bila je premijerna sezona u utrkama GT automobila. Nakon kartinga i Formule Renault, mladi samoborac upustio se u Blank Pain Lamborghini Super Trofeo i vozeći za Bonaldi Motorsport ostavio jako dobar dojam. Naravno, posebno se pamti pobjeda na Martinu najdržoj stazi, njemačkom Nürburgringu, ali još je 4 puta bio na pobjedničkom postolju i sve do posljednje postaje prvenstva u igri za naslov prvaka. Pa evo, prošla sezona, mislim da je to najbolja sezona do sada. Ostvario sam svoju prvu pobjedu od kad sam prešao formulu, na Nürburgringu naravno. Završio sam 4. u ukupnom poretku. Nije maksimalno što sam mogao izvući, mislim da sam mogao i pobijediti čak. Bilo je tu nekih pehova mojih grešaka, ali sve u svemu odlična sezona. Evo, potpisao sam ponovo sa Lamborghinijem i evo, super. Martin je bio najmlađi vozač u natjecanju, a njegove vožnje itekako su odjeknule automobilističkim svijetom. Krajem prošle godine primio je nagradu Talent godine u centralnoj europskoj zoni. Od Hrvatskog auto i karting saveza primio je nagradu za promicanje hrvatskog autosporta na međunarodnim natjecanjima. A konačna nagrada za sve učinjeno prošle godine Martinu je stigla u obliku ulaznice za Blank Pain Endurance Cup. Riječ je o jednom od najjačih natjecanja tog tipa u svijetu, a Kodrić će nastupati kao član momčadi Barvel Motorsport. Lamborghini Huracan GT3 s brojem 77 dijelit će s još dvojicom prošlogodišnjih suparnika iz Super Trofeo prvenstva, Švicarcem Adrianom Amštucom i Fincem Patrikom Kujalom. No to nije sve. Kodrić će Barvel predstavljati i u azijskoj Blank Pain GT seriji. Evo, ove godine ću voziti dupli Blank Pain program. Vozit ću u Europi Blank Pain Endurance Series i u Aziji ću voziti Asian Blank Pain Series. Mogu reći da je najznačajnija trka ove godine će biti definitivno 24 sata Spa. To mi je prva dulja utrka i evo, tu sam ono, hvata me euforija već sada. Isto tak i u Aziji, nisam ni na jednoj stazi bio, tako da će to biti stvarno veliki izazov, ali evo, mislim da će biti još jedna uspješna sezona. Barvel Motorsport inače je tim iz jugozapadnog dijela Engleske, a boje tog tima ranije su branili neki dobro poznati vozači GT utrka, poput primjerice Nizozemca Blike Molena, ali i bivšeg vozača Formule 1 Bruna Sene. Prošle godine u kategoriji Pro-Am Blank Pain Endurance Cupa Barvel je osvojio 6. mjesto, a ove godine s 2 automobila kreće po naslov prvaka. Pred Kodrićem su utrke na legendarnim europskim stazama koje je već iskusio u prethodnim sezonama svoje karijere, dok ga u Aziji očekuju neki novi izazovi u posve nepoznatom okruženju. Vozi se u Maleziji prva runda i onda imamo Japan i Kinu po svake dvije utrke u svakoj zemlji. Imamo i Tajland u 5. mjesecu. A u europskom dijelu vozimo Moncu, pa vozimo Englesku Silverstone, pa vozimo Paul Ricard, pa vozimo Spa i na kraju završnicu u Barceloni. 13. i 14. ožujka na rasporedu su službena predsezonska testiranja u Francuskoj, a svoju debitansku utrku u Blank Pain Endurance Cupu Kodrić će imati 22. i 23. travnja u talijanskoj Monci.